Estel, ono bijelo. Hvala. Dobar dan. Konačno, mogu reći, napokon, srećom, s nama je gospodin Zlatko Bukvić, kojeg sam ja dugo vremena želio vidjeti ovdje u studiju, ali budući da mi nismo bili u kontaktu, preko Jelene smo stupili u neki kontakt i ja sam... Stvarno mi je čast zapravo danas da možemo razgovarati o autizmu i temama povezanima s autizmom. Mnoge moje kolegice sa Zlatka velo da je prvi edukacijski rehabilitator u Hrvatskoj. Dobro, formalno. Numero uno. Zlatko Bukvić, doktor znanosti, pedagog u centru Tomislav Špoljar u Varaždinu, predsjednik Saveza edukacijskih rehabilitatora Hrvatske, vanjski suradnik, predavač na učiteljskom fakultetu, toga još ima puno, mogli bi nabrajati dost, jedna fina, baš impresivna biografija znanstvenih radova koju sam ja malo jučer proučavao, jer sam te naravno morala zguglati. Otprilike iz toga se danas lutiti koje su neke teme o kojima ćemo mi razgovarati, ali ja bi da mi krenemo odmah drito u glavu. Još jedan razlog, osim ovog da te moje kolegice zovu prvim edu rehabom u Hrvatskoj, je to da su mi ljudi s čim si ti djecom radil, govorili iznimno, iznimno pohvalne i pozitivne stvari o tvom radu i spomenuli su mi da prvi pravi napredak koji su oni vidjeli kod vlastitog djeteta se dogodil nakon kada su počeli raditi sa Zlatkom Bukvićem. Velika pohvala. Da, stvarno te ljudi hvale i ja isključivo čujem apsolutno pohvale i to baš ono, top pohvale. I sad me tu zanima da idemo odmah o tome. Javiti se roditelj da ima dijete koje ima neke teškoće. Vjerojatno roditelj zna, ne zna, pitanje je okay, da li zna o kakvim teškoćama riječ. I ti dolaziš. Kako počinje tvoj rad s nekim djetetom koje ti se javlja? Znači, govorimo o djeci prije polaska u školu. Pa moj rad, odnosno dobar dan svim gledateljima, slušateljima, pratiteljima ovog lijepog i korisnog kanala. Hvala na pozivu. Da krenem s odgovaranjem na ovo pitanje. Do mene roditelji najčešće dođu ili preko kontakta centra Špoljar, koji je onako na online dostupan, pa onda traže nekakvu informaciju. A s druge strane dolaze i po pitanju međusobne preporuke ili kontakta, jer se ti roditelji često sretnu na nekom hodniku neke ustanove zdravstvene za procjenu, dijagnostiku ili u predškolskoj ustanovi. Sam moj rad je više možda usmjeren na ovaj, ajmo reći na igru, iz razloga što sam se ja educirao u programima Sunrise-a, Floor Time-a, koji su, ajmo reći, na onoj drugoj strani, potpuno, možda čak i suprotni od uobičajenog i ABA pristupa. Znači, pratimo isključivo razvojni i moj rad, kao i svaki koji god se provodi s nekim ciljem, ide od nekakve prve procjene. Što onda, ovisno o programu, pristupu, o teorijskom polazištu, svatko od nas uzima koji su tu elementi procjene i što u tome gledamo. Ako govorimo o autizmu, onda recimo sve te liste procjene i programi imaju ta nekakva svoja polazišta koja je nama bitno. Recimo Sunrise program ima svoje indeks i checkliste koje prije svega gledaju i komunikaciju, socijalne interakcije, ponašanje koje je ono kaj najupečatljivije. I onda i tome je slično i ove su liste procjene iz Floor Time-a, gdje nam stvari pokazuju razinu funkcioniranja djeteta, s time ne dobivamo dijagnozu. Meni konkretno dijagnoza sama kao kriterij nije bitna da se krene raditi i podržavati dijete, ali dobimo, znači, razinu funkcioniranja i odmah putokaz što sljedeće trebamo raditi, zato što jedna i druga procjena prate razvojne linije i na taj način su i konstruirane. Mm-hmm. Ok, da li kolika je razlika između te dvije metode koje ti koristiš? One su u stvari vrlo slične, u nekim stvarima se preklapaju. Jedna i druga su u stvari usmjerene tom emocionalnom povezivanju i interakcijama, što u stvari se i smatra jednim od najutjecajnijih ili najizraženijih teškoća ili poremećaja u spektru autizma. Znači, upravo su temeljeni na tim glavnim obilježjima i sam taj pristup ili program u stvari ovisi i o tome da terapeut ili osoba koja ga provodi mora
biti svjestan da sve ono što si isplaniraš taj dan možda će biti potpuno preusmjereno i raspoloženjem djeteta, njegovom trenutnom motivacijom, nekakvim nepovoljnim događajem koji je bio prije i moraš biti dovoljno fleksibilan i spreman se prilagoditi i pratiti u stvari ono na što te dijete navodi, da bi ga u tim situacijama mogao vratiti, da to onda ta komunikacija ipak postane smislena, da ta igra koja na početku nije bila planirana opet bude vrijeme, mjesto i situacija iz kojeg će to dijete nešto naučiti, nešto postići i dati opet taj kontakt koji želimo. Da, i sad kad ti dođeš i prvo radiš tu listu procjene, koliko to traje? Dok dobiš neku sliku koja ti je početna slika za kreiranje daljnjeg rada? Kad radim inače procjene djece, recimo za školu ili baš ono, ajmo reći, procjenu spremnosti, minimalno 3 puta želim se sresti s tim djetetom, s tim roditeljima, jer mislim da u jednom satu, u jednoj situaciji ne možeš dobiti baš sve informacije koje su ti bitne ili da dijete može pokazati. Znači, u tim nekakvim umjetnim situacijama, kada se radi procjena unutar obitelji, onda također 3 do 4 puta i onda još razgovori sa roditeljima. Uvijek predlažem ili molim roditelje da često snimaju svoju djecu u različitim situacijama, ne konkretno samo za mene, nego i za druge procjene, dijagnostike i recimo dijagnoza je bitna kada želite ostvariti nekakva prava. Da. Znači, morate imati nekakvi kriteriji na temelju čega će roditelji to dijete dobiti nešto iz sustava socijalne skrbi ili osiguranja. Znači, tu je bitno da postoji nekakva dijagnoza. I kad roditelji dolaze često na procjene u Zagreb, jer u ovim našim tu području najčešće nemamo niti ekvivalent tim procjenama, niti, neću reći da nas ne cijene, ali mislim, mišljenje iz zagrebačkih klinika, iz Centra za rehabilitaciju na ERF-u. Znači, to su institucije čija se mišljenja priznaju na svim razinama procjene i ostvarivanja prava. Čekaj, pardon kad ti prekidam, hoćeš reći da tu kod nas još uvijek dominira mišljenje nestručnjaka, roditelja, nekog? Da sam ja to krivo neke skužio? Pa recimo, mišljenja koje se izdaje preko udruga, mišljenja koje se izdaju u Centru Špoljar ili nekakvi naš kolegice ili kolega tu iz Čakovca, dogodi se da stručno povjerenstvo koje procjenjuje na nekoj razini to dijete ili utvrđuje stupanj invaliditeta će tražiti ponovno to mišljenje iz neke institucije koje je u Zagrebu ili klinike ili ustanove koja se bavi konkretno procjenama, dijagnostikom. Mm-hmm. Jer još uvijek nekako nismo prepoznati na ovim našim lokalnim razinama da se naša mišljenja također provode stručno, profesionalno, prema standardima struke, pa onda često se zna tražiti još jedno mišljenje, što nije loše i što nije pogrešno, jer kad idemo i kod liječnika tražimo barem još jedno mišljenje koje nam može olakšati ili zakomplicirati kako želimo. Ali da se vratim na ovo snimanje, znači, roditelj ima prilike u ta 24 sata snimiti i situacije buđenja i odlaska na hranjenje i, znači, nekakve svakodnevne aktivnosti iz života koje nam mogu pokazati kako to dijete funkcionira, kako reagira na roditelja, kako reagira na upute. Znači, tu su različita područja koje ćemo mi vidjeti iz tih snimki, jer može se dogoditi da dijete kad dođe bude neraspoloženo, taman, evo, prošli tjedan je došlo jedno dijete na procjenu u vrijeme kad je meni odgovaralo, a to je bilo vrijeme kada dijete inače spava. I to je bila moja pogreška, jer nisam pitao da li dijete spava i ne bih popunio termin, a roditelji su željeli iskoristiti slobodni termin koji su dobili, jer su čekali na taj termin jedno vrijeme. Znači, u tom dijelu procjene dijagnosticiranja procijeniti ili odabrati vrijeme koje je najidealnije, koje se u tom važnom periodu, u stvari kad stječemo sliku i procjenjujemo to dijete, ono bude u njegovoj možda najboljoj fazi ili u danu kad dijete može najbolje pokazati od sebe. Cijela naša struka, ali vjerujem da i sve druge profesije, počinju sve više isticati
što se može, što dijete uspijeva, koje su njegove posebne, pozitivne i posebne karakteristike i osobitosti, a sve se manje gleda na ono što dijete ne može ili ne zna. Jer upravo na tome gradimo i te naše programe, podrške, i to su nam nekakvi oslonci na što se možemo u stvari graditi te vještine dalje. Da, mislim te pitati koje metode koristiš, ali to si spomenuo, Sunrise i Floor Time. Gdje se educiraš za te metode? Pa ja sam edukacije odrađivao dijelom tu kod nas, dijelom u inozemstvu. Evo, mogu reći da sam imao podršku mog ravnatelja, jer u stvari kad odlazite tak nešto vam trebaju slobodni dani, ne možete baš birati da su to zimski, ljetni ili neki drugi praznici. Tako da prepoznato je kao stručno usavršavanje koje svi mi koji se educiramo i u tim nekakvim posebnim ili specijaliziranim programima jednim dijelom možemo doprinijeti natrag i našim institucijama gdje radimo. Nažalost, u Hrvatskoj nema puno educiranih terapeuta i ljudi koji se bave tim programima, iako su oni, evo recimo, to profesorica Frey Škrinjer zna reći, ona naš vodeći stručnjak za autizam, programi koji su tek u proboju i koji će tek zaživjeti jer su relativno novi, novo razvijeni i nema dovoljno još uvijek pokazatelja njihove uspješnosti. Znači, tek ovi pojedinačni slučajevi koje mi pokazujemo i koje pratimo, onda i ta evaluacija. Znači, ipak svaki program, svaku aktivnost trebalo bi znanstveno dokazati i procijeniti da li je stvarno to naš uspjeh, rezultat tog programa, te aktivnosti, ili je to možda nešto što je pod utjecajem nečega drugoga, da li je to razvojno bi došlo samo od sebe, kako dijete napreduje, znači trebamo i dobro pratiti te aktivnosti, stalno ih čekirati, evaluirati i da bismo u stvari vidjeli tu našu uspješnost ili djelotvornost nekog programa. Tako da evo, ti programi Floor Time je izraženiji, Floor Time je već nekoliko puta bila edukacija i u Hrvatskoj. U zadnjih nekoliko godina intenzivirala se edukacija u Beogradu, Zagreb je bio prvi. Tako da evo, recimo, područje Hrvatske, Slovenije i Srbije može se reći da je postalo zastupljeno sa Floor Time terapeutima i praktičarima. Da, dobro, ti sad govoriš kao znanstvenik iz nekakve znanstvene stručne pozicije, ali teško baš da su meni roditelji spominjali tebe, da je napredak došlo, da ti se baš uvijek sve poklopilo i slučajno si ti bil taj koji je tu kapnul. Kužim ja, treba znanstveni dokaz na nekakvoj znanstvenoj razini, ali meni je ovdje važno da mi govorimo o nekim stvarima koje su i roditeljima, opa, važne. Tamo nije komentirao, abu i aba se srušila. Aba se srušila. Znaš, stvari koje mogu i oni znati. I sad, kad sam te htio pitati, samo malo ova aba me malo smotala. Ti kad dođeš kod roditelja, kad ti se roditelj javi, kako su očekivanja roditelja? Da li oni uopće imaju neku sliku o tome što se može desiti, što se ne može, ko je kakav program, koja područja treba raditi, ne treba raditi? Znači, koliko ti je tu kao stručnjaku lako, teško funkcionirati? Ono što svi trebamo biti svjesni kao stručnjaci, da smo mi stručnjaci. A da je roditelj roditelj, i da li ulazite u kuću ili roditelj dolazi kod vas, roditelj će vas u današnje vrijeme proguglati, roditelj će se u današnje vrijeme raspitati, roditelj će se informirati i roditelji imaju pitanja koja su konkretna. Roditelj je taj koji, ovisno o svojim vrijednostima, uvjerenjima, roditelj ne zna teoriju. Naravno. I roditelj, kao i svi mi, kad imamo stav o nečemu, ćemo imati izraženiju percepciju i selektivnost u odabiru informacija i činjenica koje će podržavati naše uvjerenje. I roditelj će onda u svom djetetu uvijek vidjeti nešto što piše na Googlu, nekakvog možda djeteta koje je nadareno, talentirano, o vrlo uspješnim ili visoko funkcionirajućim djeci s autizmom.
onima koji su posebno talentirani, koji imaju nekakve posebne sposobnosti kao Rain Man ili neki drugi. Da. I onda će reći, ok, vidi što je to i znači krenut će dalje. Veliki utjecaj na mišljenje roditelja daje i dostupnost informacija o senzornoj integraciji. Pa često onda roditelj, aha, moje dijete nema teškoće iz spektra autizma, moje dijete je samo ima teškoće senzorne integracije, koje jesu često prisutne kod djece s autizmom. Ali uloga stručnjaka je da roditelj ima očekivanja. Realno im prikazati koje su mogućnosti da su ta očekivanja u redu i prihvatljiva, jer su ta očekivanja motivacija za dalje. Roditelj koji nema očekivanja u odnosu prema napretku svog djeteta neće biti dobar partner u provođenju ovih programa iz razloga što neće njima vidjeti svrhu. Naša je odgovornost da roditeljima ukažemo na činjenice, na razvoj, jer mi znamo teorije razvoja, znamo koji ide i onda su naša postupanja teorijska utemeljena, imamo sredstvo, alat kojim možemo to razvijati i naše aktivnosti i naše djelovanje je međusobno povezano. S druge strane, roditelj koji to nema, ne zna, a temelji svoje postupanje samo na uvjerenjima, onda neće sigurno biti usmjeren na isti način. To mi je sad došla i ovaj, u stvari misao, znači i Floor Time i Sunrise programi. Da bi oni bili djelotvorni, vi morate imati partnerstvo roditelja, pa recimo u Sunrise-u čak i volontera, jer se radi minimalno 20 sati tjedno. Eljana, možeš opisati ukratko, ako stignu, zapravo vremena imamo koliko hoćemo, ukratko kako funkcionira Sunrise, kako funkcionira Floor Time i koja je uloga roditelja u tome? Znači, roditelji... imamo puno gledatelja koji naravno nisu doktorirali na autizmu i puno toga sam veliš teoriju ne znaju, pa ajmo im probati približiti. Znači, jedan i drugi razvojno prate djecu. U tu je izraženi Floor Time, dok u Sunrise-u vi možete početi bilo kad. Znači, nije u Sunrise-u da ćete vi početi s 5, s 15, 25 ili 55. Uh-huh. Znači, Sunrise počinje na razini koja postoji. Znači, okay. Tu jesmo i tu krećemo. Ono što je kod Sunrise-a možda izraženije nego kod Floor Time-a je u stvari taj joining ili pridruživanje aktivnosti koje dijete radi i prati se isključivo vodstvo djeteta. Da li ćemo djetetu dati do znanja da je ta aktivnost koja nama bila potpuno nefunkcionalna, nesmislena, bilo koja druga, i kad ju dijete napravi ili kad vas recimo pogleda, to je u Sunrise-u isto jedan od nekakvih pokazatelja, taj kontakt očima, tumači se kao komunikacija. Znači, u tom trenu mi kao terapeuti ili koji usmjeravamo dijete moramo pokazati da je to što dijete napravilo bilo vrijedno ili izazvalo reakciju okolini, znači našu pažnju. I to kako su ovi moji instruktori, moraš biti kao Christmas tree. Znači, moraš se zablještati i svijetliti da je upravo to tada bila reakcija koja je izazvana djetetovim pogledom, reakcijom. Pridruživanjem djetetu u aktivnosti, ti stereotipna ponašanja koja su isto jedno od obilježja autizma, se počinju smanjivati kada dijete ulazi u interakciju sa nama. I ono što je još nekakva filozofija Sunrise-a, da su kapaciteti i sposobnosti djeteta neograničeni. I idu na onu ideju. Neograničeni u smislu nepoznati ili... Neograničeni. Doslovno. Neograničeni. Kada govorimo o, recimo, verbalnim ili neverbalnim sposobnostima, i kad pitate da li vaše dijete govori, ne. Sunrise će reći ne još. Znači, jednostavno, niti nebo nije granica u svim onim potencijalima koje možemo otključati kod djeteta. Da li to zna biti ponekad i zamka kod roditelja? Ako mu veliš ne još, a to ne još se ne dogodi. Pa može biti u stvari razočarenje, jer svi mi očekujemo da kroz neko vrijeme želimo rezultat. Dogodi se da trošite puno vremena, da trošite puno aktivnosti i da vam se na kraju dogodi da niste nešto od toga možda napravili.
Znači svi ovi roditelji koji rade Sunrise, svi koji su bili za sad, nisu došli do toga da ne bi vidjeli te pomake u komunikaciji, interakciji, znači u ublažavanju simptoma koji su prije bili jako izraženi. Znači tako da recimo nismo došli do roditelja koji će biti razočarani i reći da taj program ili aktivnost ne valja i ne vrijedi. Ne, nisam mislio da program ili aktivnost ne valja, nego sama ta činjenica kao još ne govori. Za sad ovi naši roditelji nisu došli do toga da su razočarani s nečim od ovih, okay. Ali stvar je o tome da počinjemo raditi kad su vrlo mali ili mladi. I mislim da je u tome jedna prednost naših roditelja i kulture i medija i svega onoga što se radi na području Hrvatske, je to dostupnost informacija i ono što roditelj može u stvari doći sa ulice, tu pokucati na vrata, reći čujte, ja imam takav problem, bilo tko od djelatnika škole će ga negdje uputiti. Da. I prepoznati. Znači stvari su se promijenile i u odnosu struke, javnosti, percepcije laika ili neprofesionalne javnosti, da nema više onog otpora od institucije, od doktora, svećenika, učitelja, nego je više otvoreniji pristup i jednostavno izrazno vas pitaju i traže nekakvu svoju pomoć. Tako da smo i tu prednosti, pa nam roditelji sve ranije dolaze s djecom, sve ranije se utvrđuju nekakve teškoće, sve ranije djeca ulaze u programe rane intervencije. Dobro, tu smo opet po područjima različito razvijeni i dostigli neke razine kvalitete i usluge. Ili budimo realno u nekim županijama nikakve. Ili u nekim županijama nikakve, ali znači i ta naša regionalna podijeljenost i povezanost i dostupnost. Ja neću reći na žalost da ljudi ostanu u Zagrebu, jer meni je Zagreb omiljeno mjesto. Ali Zagreb za jednog stručnjaka nudi veće mogućnosti napredovanja, razvijanja, ako je neko posvećen karijeri. Znači onda on tom mjestu nalazi i svoje osobno zadovoljstvo, što je jedan vrlo važan čimbenik. Nitko od nas neće raditi nešto što ga frustrira, remeti i ako u tome ne vidi neki smisao. Tako i još da mora sam šefa objašnjavati ta mjesecima da mu je potrebna ta edukacija. Tako je, znači onda, znači to su faktori na koje možete djelomično ili potpuno utjecati. S druge strane, svi mi koji radimo, ajmo reći, na periferiji grada Zagreba ili po nekim drugim dijelovima, imamo svoje mjerila uspješnosti, zadovoljstva, što nas veseli, što ćemo od toga dobiti, nećemo, ne znam, nekako profitirati. Ali većini nas vjerujem da je dovoljno vidjeti uspjeh tog djeteta s kojim ste radili ili s kojim radite, da vidite na tom roditelju ono nekakvo olakšanje kada taj roditelj nekako krene u tu cijelu proceduru i taj proces razvoja i prilagođavanja na situaciju u kojoj jesu, u kojoj se nalaze, da vam u stvari je to izvor zadovoljstva i u stvari sljedeći motivator da i dalje radite po istom principu i da u stvari postajete sve bolji. Floor time. Floor time ili razvojni model, u stvari on prvenstveno se temelji na razvojnom profilu, ali i na komunikaciji. Njegova aktivnost je igra ili vrijeme provedeno na podu. On također mora biti minimalno 20 sati. Tjedno. Čekaj, to je 3 sata dnevno otprilike. Tako je. Mi ne možemo kao ljudi funkcionirati 3 sata u komadu, što recimo i Sunrise također ima te aktivnosti. U Sunrise-u se to onda kad se imate start-up i follow-up i druge razine. Gdje roditelj sam ne može, pa niti terapeut, biti 24 sata dostupan. Znači u Sunrise-u imate po 2 sata. Znači, roditelje 2 sata podlazi sljedeća osoba, deda, baka, nečak, bilo tko drugi iz obitelji, volonteri koji se uključuju. Znači da kroz dan bude što više tih smislenih interakcija i da je taj čovjek, terapeut, partner, posvećen djetetu i da uvijek reagira na što djetetu treba. Floritam se provodi minimalno 10 puta kroz dan, po 30 minuta. Mada. Znači, to je onda tih to vrijeme koje mi raspoređujemo kroz tjedan.
Znači minimalno 10 puta kroz dan, da si dozvolimo pola sata posvećenosti isključivo djetetu, da onda to vrijeme intenzivno koristimo za učenje, za komunikaciju, za smislene interakcije. Ako možete više od toga, odlično. Ako radite manje od toga, onda ne radite terapijski postupak, nego samo koristite načela i principe, što je opet pozitivno, dobro i nikoga se u tome ne zabranjuje niti ograničava. Znači, bitno je sam pristup da se svaka situacija koristi za učenje, da u svakoj toj situaciji dijete ima partnera s kojim će smisleno odrađivati interakciju. Znači, u tom smislu su ti programi, neću reći identični, ali vrlo, vrlo slični, nijanse su male, s tim da u Floretime koristite bilo koji prostor u kući. Uh-huh. U Sunrise koristite specijaliziranu igraonicu. Znači, vi onda za u Sunrise program trebate imati zasebnu sobu u kojoj ćete raditi Sunrise program i onda ćete kroz životne aktivnosti, kroz dan primjenjivati načela ophođenja s djetetom, a u Floretime u stvari koristite sve što vam je dostupno i bilo gdje. I koliko su roditelji u tome ustrajni? Dobro, pretpostavljam da jesu, budući da nema razočaranih, ali koliko mi je teško prilagoditi svoje nekakve poslovne obveze i privatne, razumijem da je naravno dijete na prvom mjestu, ali to vjerojatno iziskuje puno nekih turbulencija i u odnosima unutar obitelji, da ti rezerviraš i posvetiš 10 puta po 30 minuta, dobro, možda ne samo ti, ali neko drugi. Koliko to je jednostavno? I kad se događaju neke, recimo, koje, ok, znam da nema sad tu točan podatak o tome nakon koliko vremena će se desiti nekakav pomak, nekakav mm-hmm. napredak, ali ti iz svog iskustva vjerojatno imaš neku ideju o tome na kom području bi se trebalo desiti, ne bi trebalo desiti. Kako to kombiniraš sa tim i očekivanjima roditeljima, ali i s tom njihovom, teško reći problematikom, ali tom njihovom potrebom da prilagode vjerojatno čitav život tome? Pa roditelji djece s teškoćama, neovisno od teškoću, manifestaciju, fenomenologiju ili kako god zvali, u tom se smislu ne razlikuju puno od roditelja koji imaju djecu tipičnog razvoja. Uh-huh. Jer svi vi koji ste roditelji, vjerojatno ste promijenili svoje dnevne aktivnosti, rutine, prioritete, rasporede kada vam je dijete došlo u kuću. Nezamislivo, da. Tako da u tom kontekstu svi rade neke promjene i adaptacije. Ono što s vremenom postane izraziti je što roditelji djece tipičnog razvoja sve više dobivaju vrijeme za sebe, jer djeca postaju samostalnija i tako, to je nekakvi životni tijek. Dok onda ovi roditelji su u vrijeme kada su ovi opušteni, zaigrani i koriste se onako neobveznim aktivnostima, ovi moraju promišljati da li će ta situacija, da li će to provedeno vrijeme biti vrijeme onako otišlo i nepovratno, ili će biti, s druge strane, možda i čak opterećeni da u toj situaciji moraju nešto terapeutski napraviti, što isto nije dobro. Jer kad god radite nešto što vam je opterećenje, to onda izaziva stres, to izaziva frustracije i na kraju roditelji izgore i onda odustaju. Sve te situacije moraju biti prirodne situacije, sve umjetne koje su stvorene pokazale su se kao nedjelotvorne i loše, što je konkretno meni stvaralo izazov, jer ja sam došao u dogovoreno vrijeme. To dogovoreno vrijeme je odgovaralo meni i moglo se kositi sa motivacijom i raspoloženjem djeteta. Znači, tu je ta ona fleksibilnost da u toj situaciji tantruma, plakanja, ležanja na krevetu iskoristimo maksimum u tom povezivanju sa djetetom i te socijalne interakcije koja nam treba. Ako je roditelj dostupan i kod kuće, većina njih koristi ono mogućnost produljenog dopusta, lakše si organizira, odnosno lakše uhvati one situacije kada dijete je prijemčljivo na podražaj iz okoline. I s druge strane može reći, ok, danas možda nećemo kuhati ručak jer se igramo već sat i pol i žao mi je to prekinuti. Znači, tu ta fleksibilnost roditelja, stručnjaka, djeteta, možda su neka djeca u vrtiću. Znači, sve su to situacije kojima se treba prilagoditi. Sunrise program
neće dozvoliti, odnosno preporuka je da se ne ide u vrtić i ne ide se u situacije tako dugo dok dijete za to nije spremno. Floor time nema tih ograničenja, nego i čak ona situacija tantruma, plaća ili bilo kojeg drugog ispada koje mi velimo dijete ima izazovna ponašanja koja trebamo sada tu regulirati, koristimo upravo za učenje i kako ćemo dijete usmjeriti prema željenom i očekivanome. Znači, jedan i drugi program izaziva posvećenost roditelja, njihovo vrijeme, njihovu adaptaciju. Je teško, je naporno, izazovno, ali cilj je to dijete u kojem se mi tipičnog razvoja možemo puno lakše prilagoditi djetetu s teškoćama nego što očekujemo da bi se ono trebalo okolini i nama. A i prije svega taj dio smo već davno prerasli kao struka i društvo jer ipak govorimo o inkluziji i o inkluzivnosti i prihvaćanju različitosti. Ono što svim svojim roditeljima uvijek savjetujem i kažem, kada ste postali roditelja djeteta, postali ste mu roditelji. Ali niste u tom trenutku prestali biti partneri, dečko i cura, muž i žena i sve ono što ste bili prije tog djeteta. Znači, roditelji moraju imati vrijeme za sebe. I moraju se odvojiti i kao par i moraju se biti zajedno i kao roditelji. I onda kaže, minimalno jedan po tjedno morate si uzeti svoju kavu ili izlazak, koje će biti pol sata ili sat vremena, ali će roditeljsko vrijeme, vrijeme je za njih same, a deda, baka, dadilja, netko drugi će ti sat vremena brinuti da se tom djetetu ništa ne dogodi, da bude sigurno i roditelji se ohrabre kroz vrijeme i počnu si to prakticirati. Pokazalo se kao dobro jer je to stvar jedna pozitivna energija kada roditelji se napune baterijama, kada si mogu roditelji obaviti nešto za sebe i onda su opet spremni davati i primati od tog djeteta. Da, ti si se, vidio sam, bavio između ostalog u svojim radovima i depresijom kod, daj mi malo pomogni, depresijom kod majki djece sa djeteta s intelektualnim oštećenjima, teškoćama, onesposobljenost, kako se sad veli? Intelektualne teškoće su. Do kojih si rezultata došao u tim svojim istraživanjima? Prilično je bilo opsežno koliko se meni sa Željkom poslužiti. To istraživanje sam radio za svoj magistarski rad na području sjeverozapadne Hrvatske. Uključivalo je i područje Međimurja. Svaka druga majka djeteta sa intelektualnim teškoćama, to nam je bio glavni kriterij, pokazuje simptome depresivnosti. Svaka druga? Svaka druga. Pokazalo se da utjecajne teškoće tipa cerebralne paralize, teškoće iz spektra autizma, djeca sa sindromom Down nisu bili uopće važni faktori u toj procjeni, nego da jednostavno samo postojanje teškoća izaziva znakove ili depresivnost kod majke. Ono što je u tom istraživanju bilo dobro da jako mali udio, to čak niti nije bio značajan udio, onih majki koje su imale simptome visoke depresivnosti ili depresije. Znači samo, tako je, znači samo simptome depresivnosti. I također dob nam nije pokazala također nekakvu značajnu utjecajnost, ali recimo svjetska i istraživanja koja su nam dostupna pokazuju da upravo ti simptomi depresivnosti su izraženi na početku, znači kad se tek utvrđuju teškoće, pa onda vrijeme kada pokušavaju se uključiti u predškolske ustanove, pa onda u školu, pa onda ta nekakva prijelazna razdoblja koja su inače stresna, izazovnija za sve nas u našim životnim prilikama, jer nije svejedno odabrati koju školu, nije svejedno odabrati koji fakultet. Znači to su periodi kada roditelji su možda više u toj situaciji anksiozni, bi bio možda bolji termin i objašnjenje, tjeskobni. I kada se bore sa tim stresnim, izazovnim situacijama, također svatko o svom potencijalu, da li će biti više emocionalno usmjeren, da li će izbjegavati pa neće taj problem uopće percipirati, ili oni koji će se uhvatiti u koštac, što su se naši roditelji, moram reći više majke, pokazale kao majke lavice, koje stvarno otvaraju, savladavaju prepreke da bi došle do nekog cilja i ostvarili pravo za svoje dijete.
Istraživanje je provedeno evo sad već 10 godina. U tih 10 godina promijenilo se u stvari puno. I to na području dostupnosti usluga u zajednici, mogućnosti recimo kroz udruge, programa uključivanja, više uključenosti djece u predškolske ustanove, više djece prati školske programe. Imate različite programe podrške za roditelje. Tako da i postoji s druge strane sad puno više tih aktivnosti koje su roditeljima dostupne nego što je bilo prije 10 godina. Evo primjer, udruge za ranu intervenciju u Varaždinskoj županiji, projekt Kava za mamu, koji je osiguravao to slobodno vrijeme za roditelje kad su djeca u igraonici. Projekt i udruge Pogled na području Međimurja, recimo sportske aktivnosti u Atonu, gdje roditelji mogu ostaviti svoju djecu koja će imati strukturirano vrijeme, a oni će imati s druge strane mogućnost posvetiti vremena upravo sami sebi. Znači, to ono kad govorimo da podrška djeci s teškoćama ne uključuje samo to dijete, nego je kompleksna podrška koja mora uzeti u obzir i mamu, i tatu, i dede i bake, i njihove braću i sestre ako postoje u toj obitelji. Znači, različite te čimbenike svakodnevnog života i obiteljskih prilika moramo svojim djelovanjem pokriti. Zbog čega to nemamo na razini sustava? Sad, ove stvari koje ti pričaš znam da funkcioniraju tu i s njima sam upoznat. Ali meni je iznenadilo, kad sam sa onom svojom knjigom obilazio Hrvatsku, da ima županija gdje ti nemaš praktički centra, kamoli neke druge udruge, rane intervencije, podrške za roditelje. Nema ničega. Zaista su goleme razlike između različitih dijelova Hrvatske. Koji je tu problem da stvari počnu funkcionirati na razini sustava, da se usustavi, da ti tu podršku i za dijete i za roditelje imaš? Da li je to stvarno samo pitanje proračunskih sredstava ili je to pitanje nečeg drugog? Pokazalo se da su ovi odvojeni sustavi odgoja, obrazovanja ili tako nekakvi specijalizirani u stvari najskuplji sustavi i da je najbolje raditi stvari u zajednici. Tako da kako roditelji moraju putovati po neku uslugu na neko udaljeno mjesto, za to dobe povrat putnih troškova, ne mogu reći da je to jeftinije za državu ili sustav ili nešto drugo. Kad govorimo o udrugama, udruge se formiraju, osnivaju isključivo na inicijativu pojedinaca, odnosno grupe pojedinaca. Prema zakonu o udrugama, znači što ovisi o prepoznavanju potreba, afinitetu i nečoj motivaciji da se želi tako nečime baviti. Ili temama natječaja. Temama natječaja, jer da biste danas uspjeli neki program realizirati, vi se morate javiti na natječaj. Na natječaj se ne možete javiti kao fizička osoba, nego morate biti pravna osoba koja onda mora garantirati svojim legitimitetom i postojanjem do stvarima potencijala iznijeti taj program i realizirati ga. Prepoznavanje potreba također je jedno od važnijih faktora u tome, jer još se uvijek nažalost događa da se roditelji srame i da utvrđivanje ili prepoznavanje teškoća djeteta nastupi sa 6 godina kada dobe prvi poziv za predupis u školu. Znači, mi smo izgubili vrijednih 6 godina u kojima smo mogli eliminirati teškoće koje su bile ili smo ih mogli smanjiti na najmanju moguću. Znam, ali to te hoću pitati. Znaš, ako ti već u ranoj dobi, kod poroda, najranijoj dobi, vidiš da je riječ o nekakvom neurorizičnom djetetu. Ne vidiš uvijek. Ne vidiš uvijek, okej, okay, ali naravno da ne vidiš, ali nekad vidiš, znaš, zakaj nema nekog sustava praćenja, makar na ono polugodišnjoj razini, konzultacija, bilo čega, da ti imaš kao roditelj nekog pitat, da te neko ima savjetovati, da se to ne svede na tvoje kopanje za informacijama, za kontaktima. Ok, nama to olakšava situaciju to da imamo neke udruge za koje većina ljudi zna, pa otprilike znaju kud se mogu javiti. Ali to nije, po meni to nije naše rješenje, jer nije sustavno. Znači, naš sustav u stvari postoji. Jer
Sjećaš se da, recimo, dolaskom djeteta iz rodilišta, odnosno majke s djetetom iz rodilišta, je ubrzo nakon toga praćena posjetom patronažne sestre? Da. Patronažna služba je sustav koji djeluje na teritoriju Republike Hrvatske u svim županijama, na svim mjestima i dostupna je svima. Je. Znači, u tom prvom koraku patronažna služba jedina ima legitimitet i mogućnost ulaska u kuću jer je patronažna služba, patronažna sestra. Znači, ulazak u kuću rehabilitatora mora biti iniciran nečijim pozivom ili iniciran nečijim rješenjem. Znači, ne mogu ja sad sa svojim zvanjem pokucati na vrata i reći, čujte, ja sam sad došao. Jasno mi je, da, to mi je. Mislim da bi otišao puno brže nego što bi se pojavio. Znači, i UNICEF-ov projekt koji je bio prije kojih 8 godina, pokušavao je objediniti pedijatrijsku službu, patronažnu službu, upravo u području autizma, znači protokol postupanja i dijagnosticiranja, gdje upravo ti ljudi koji su od najranije dobi s djetetom i koji ih prate, jer svako ima svoju patronažnu sestru, svako ima svog pedijatra. Znači, to je nešto što postoji. Da se onda kroz edukacije tih stručnjaka, upravo tim testovima, kada će prepoznati prve znakove, ok, ovo dijete ima te neke simptome ili znakove, njega ćemo kroz 5-6 mjeseci pozvati da napravimo screening i napravimo tu prvu nekakvu procjenu. Ukoliko se pokaže da ti simptomi dalje postoje ili su izraženi, ok, onda ću te ja kao pedijatar uputiti na kompletno dijagnosticiranje ili procjenu, što će ti omogućiti ostvarivanje prava, što ćeš dobiti ili roditelji osigurati pola radnog vremena, produljeni porodiljski dopust. Ali neću čekati tu dijagnozu, nego ću od pedijatra biti upućen u prvu ustanovu, prvu udrugu koja tu postoji. Ako ne postoji, onda nažalost moraš ići u veće središte. Da se može primiti usluga rane intervencije. Znači, za provođenje programa podrške u obitelji i rane intervencije ili svih onih što znamo i što postoji, nije nužno imati dijagnozu da bi se radila intervencija. Znači, dijagnoza koristi za ostvarivanje prava na nešto iz sustava. Ali to ne znači da se ne može i prije dobivanja dijagnoze početi sa podrškom. Puno roditelja s kojima sam ja radio nisu tada imali dijagnoze. Neke su imali dijagnoze koje su bile teške intelektualne teškoće, teški oblik autizma i, znači, sve one terminologije koje se koristila, da bi se kroz neko vrijeme pokazalo da od toga nemaju. Da, to sam te htio pitati, ti kad dođeš, šta mi sad kod roditelja, kod djeteta koji ima neku dijagnozu. Spomenul si na početku da tebi dijagnoza kod stručnjaka nije toliko važna, međutim, zanima me koliko su te dijagnoze, koliko su zapravo one točne i precizne, da te mogu ukazati na bilo što. Ne u kontekstu ostvarivanja prava, nego tebi za tvoj program, za tvoj nekakav terapijski, rehabilitacijski rad. Pa dijagnoza sama po sebi u stvari kategorizira djecu u neke skupine. Kada kategoriziramo djecu po skupinama, onda poučeni našim iskustvima i istraživanjima, rezultatima, nekako si stvaramo predodžbe što bi to dijete moglo, trebalo moći ili gdje nam je nekakva granica ili potencijal. I onda se jako veselimo kad nas netko iznenadi i ode iznad. Primjer su, recimo, djeca s Downovim sindromom, za koju uglavnom vrijedi ono da su djeca sa umjerenim intelektualnim teškoćama u većoj mjeri. Ali ako bismo išli isključivo prema toj razini intelektualnih teškoća, onda znamo da, odnosno, suočavamo se s time da im postavljamo nekakva ograničenja, odnosno smanjujemo naša očekivanja. Kada smanjujemo naša očekivanja, onda smo u stvari nepravedni, jer radimo tu nekakvu diskriminaciju. No, sve te, recimo, dijagnoze, svaka struka kod nas u Hrvatskoj, ali i u svijetu, ima svoje dijagnostički instrumentarij. Recimo, rehabilitator ima dijagnostički instrumentarij po principu razvojnih procjena i razvojnih ljestvica. I ja mogu prepoznati da dijete funkcionira ili je u spektru autizma.
i mogu na to posumnjati, ali mi tu dijagnozu ja ne mogu napisati. Znači, dijagnosticiranje... Jer nisi licenciran, ili? Dijagnosticiranje kod nas u Hrvatskoj još uvijek je nešto što spada u domenu medicine i liječnika. Isključivo. To isto tako. Znači, isto kao kad bilo tko od naših kolega prepozna dijete sa ADHD-om. Znači, ADHD kao neurorazvojni poremećaj može dijagnosticirati klinički psiholog ili specijalist dječje psihijatrije. Znači, svi ostali možemo prepoznati, svi ostali možemo znati o tome puno, svi ostali možemo... Dobro, ali to je stvar potpisana na nekakvom aktu. Izvoriti kriterije, znači, ali... Znači, svatko tko piše dijagnoze ima svoj stručni legitimitet, znači da tu dijagnozu napiše. I tako da iz te perspektive nama koji radimo podršku djeci, samo ime ili nekakva kategorija ne znači baš puno u smislu osmišljavanja programa. Bitno nam je da znamo strategije podrške za tu djecu, jer ako govorimo o autizmu, nećemo možda inzistirati više na ovim velikim grupnim aktivnostima, nećemo se oslanjati isključivo na verbalnu komunikaciju ako znamo da im jako pomaže vizualna podrška. Također nećemo djecu sa intelektualnim teškoćama, tamo sa 3-4 godine, nekad dobijemo nekakve razine ili procjene, a vidimo da nam i govorno, i spoznajno, ili motorički, ajmo reći, zaostaje za onim što bi trebalo biti tipično, opterećivati stvarima za koje nisu razvojno spremni. Znači, tu je dio da moramo poznavati razvoj, moramo poznavati te osobitosti razvojnih teškoća, u smislu upravo prepoznavanja i primjena tih strategija koje su se pokazale uspješno za tu djecu. Ali opet tako se vratimo na autizam, bilo dokazano i puno znanstvenih istraživanjima da funkcionira ABA, onda recimo idemo u jedan dio eksperimentiranja, isprobavanja, ne stavljanje se u nekakve okvire da budemo zatvoreni za neki novi pristup i za nešto što bi imalo recimo smisla. Ali ono što bih želio naglasiti da ta naša podrška, naše aktivnosti prije svega moraju biti ograničene onom činjenicom da se ne našteti. Znači da ne izazivamo štetu po bilo kom principu funkcioniranja, izdvajanja, izoliranja, diskriminacije, znači ograničavanja tih sposobnosti koje dijete pokazuje. Znači, da ne štetimo djetetu na ni na kojem području i da ga ne ugrožavamo. Da. To je ono što, bez obzira na pristup i način i u kojoj god se vrsti teškoća radi, da ne radimo upravo na štetu djeteta. I tu je ona zato važno i da naši terapeuti, rehabilitatori, psiholozi, radni terapeuti i svi oni koji se bave nekim oblikom podrške iz svog segmenta rade na razini profesije. Naravno. Imam još par kratkih pitanja prije nego da pređemo na ovaj drugi dio sa Serhom. Koliko je važno dijete sa autizmom ili spektra autizma uključiti u vrtić i na koji način ga uključiti? I da li ga možemo baš uključiti u svaki vrtić? Možemo ne u smislu teorije, nego prakse. Možemo. Zašto te pitam? Zbog toga jer su došle neke informacije do mene od nekih roditelja za koje ja ne mogu tvrditi da su 100% točne, ali znam o kojim se vrtićima radi i o kojim roditeljima da im nisu željeli upisati dijete sa autizmom. Ne znam da li je to točno, ali sad nam dajte, da li je to uopće moguće da se tako neke desi? Moguće je da se desi jer uključivanje djece s teškoćama u vrtiće u stvari regulirano i propisima. Koliko djece smije biti u odgojno-obrazovnoj skupini, koliko djece se mora smanjiti ako se upisuju djeca s teškoćama. Znači, radi se o prostornim kapacitetima. S druge strane, mislim da je i pošteno ako vrtić kaže ne možemo upisati vaše dijete, ako procjenjuju da njihovi ljudski resursi, znači odgojitelji, stručni suradnici, smatraju da su nekompetentni i ajde, ti radiš na učiteljskom, ne bi mogli pružiti podršku koja sam djetetu treba. Na učiteljskom fakultetu predeš odgojiteljima. Da. Imaš veliko iskustvo, predsjednik si saveza. Realno, otvoreno, ako možeš, kolika je potreba za edukacijom radnika, odgojno-obrazovnih radnika, na svim tim razinama kad govorimo o uključivanju djece s autizmom? Pa edukacija je u stvari prvi korak ako želimo mijenjati stavove, ako želimo biti otvoreni za nešto. Znači, da bismo
počeli nešto raditi, trebamo za to biti educirani. To je nekakva osnova. Osim ako nismo life coachevi. Dobro, onda govorimo na temelju vlastitog iskustva i naših osobnih uvjerenja, znači onih vrijednosti, ali nam izostane teorijski dio koji je. A, i odgojitelji i učitelji, odnosno budući odgojitelji i učitelji na razini Hrvatske imaju donekle usklađeni sustav ovog formalnog obrazovanja, gdje moram reći, nažalost, primaju samo nekakve osnovne informacije o djeci s posebnim odgojno obrazovnim potrebama. Tu imamo ovu djecu s teškoćama i djecu koja su darovita. Znači, jedni i drugi imaju svoje posebnosti. Ono što se pokazalo na razini, na globalnoj razini, da učitelji sebe kontinuirano procjenjuju nedovoljno kompetentnima, općenito za rad s djecom s teškoćama, i ako ih pitamo specifično, onda opet sa nekim drugim specifičnostima. Recimo, jedan također moje kratko je bilo istraživanje o određenim teškoćama. Znači, ono što bi učitelji, kada bi ih se pitalo, oni bi odabrali djecu koja imaju motoričke teškoće. Ako ih pitaš, ne bi odabrali dijete sa intelektualnima, ne bi dijete sa ADHD-om, a najviše njih ne bi dijete sa autizmom. Je li to zbog toga da zaista najmanje znaju o autizmu ili zbog nekakvog straha koji možda prema nečem nepoznatom i prema učeniku kakve nisu imali donedavno u razredu? Učitelj u stvari mora biti osoba koja će biti sposobna prihvatiti učenike bez obzira na njihove različitosti. Znači, ako netko nema nikakve kategorije teškoća, ako ih je 25 u učionici, 25 je različitih. A onda dobijete jednoga ili dva koji su različiti puno više i po tim svojim osobitostima. I učitelj bi trebao moći u uvjetima u kojima trenutno mi radimo odgovoriti na sve te potrebe djece koje ima kod sebe u razredu. I tu polazimo od toga da uključivanje djece s teškoćama u vrtić ili u školu ne može biti od danas do sutra, nego nešto što mora biti proces. Proces u smislu da ako znamo da postoje djece s autizmom u nekom kvartu, u nekom mjestu, i znamo da tamo postoji lokalni vrtić, i želimo to dijete uključiti upravo u taj vrtić. Jer mu je doma, jer tu žive djeca koja žive u tom kvartu. To su djeca koju će on poslije vidjeti neformalno na dječjem igralištu. Znači, to su djeca koju će sretati u lokalnoj trgovini. Znači, ja znam, isto je priča zapravo kad kad se radi u školi i sve drugdje. Ali ako znamo da to dijete postoji, pa bilo bi odgovorno ili je odgovorno pripremiti taj vrtić da dolazi dijete koji ima neku specifičnu, posebnu osobitost ili različitost ili teškoću. Znači, da li će to biti dijete sa ADHD-om, dijete sa autizmom, da li će to biti dijete koje se koristi kolicima. Znači, da se pripremimo, ne samo arhitektonski sa super otvorenim vratima ili pokretnim trakama, nego i s time da konkretno educiramo te odgajatelje i kasnije učitelje, da znaju više upravo o toj teškoći. Znači, kad dolazi dijete koje je gluho, znam, da li se educiraju? Meni je jasno da ih ti sad educiraš buduće, ali ovi koji da, sad rade. Da, znači, događa nam se da edukacija odgojitelja i učitelja počnu kada se dijete već uključi. Aha, kad znači, se vidi potreba. Znači, mi bismo trebali preduhitriti dolazak da. I pripremiti se u nekom dijelu, da bi upravo taj prijelaz, to uključivanje bilo bezbolnije i lakše. Jer od onog vremena kad dođe netko držati nekako predavanje i radionicu, što nikako ne može biti dovoljno samo jedan put, jer ne možete u sat vremena ili dva sata baš ispričati sve što se zna i što se može, i u stvari dozvoliti pitanja, diskusiju i rasprave, jer bilo bi neozbiljno od mene da tvrdim da je jedino moje mišljenje ispravno i da isključivo treba tako. I onda u tom smislu podijeliti i također odgovornost uprave vrtića, lokalnu zajednicu, odgovornost roditelja, roditelja. Znači, koliko svi mi doprinosimo, da li će te teškoće doći još više do izražaja, ili ćemo svi mi svojim djelovanjem te teškoće koje postoje, neovisno koje su,
da ih smanjimo i da neće utjecati na uključivanje djeteta, na njegovu interakciju sa vršnjacima, na izvršavanje zadataka i aktivnosti, za razumijevanje i praćenje pravila koje postoje u toj grupi, u tom razrednom odjelu. Znači, svi mi da zajednički doprinesemo toj dobroj podršci, koji je rezultat u stvari uspješnost. Uspješnost u odgoju, uspješnost u savladavanju obrazovnih aktivnosti, uspješnost u području socijalizacije i prihvaćenosti u stvari među vršnjacima. Znači, da sumiram tvoj odgovor, važno je uključiti ga u vrtić. Važno je ga uključiti u vrtić, jer osim toga što neće biti isključivo samo sa roditeljima i funkcionirati na toj jednoj razini dvoje ili troje odraslih ili četvero, ako su i djeda i baka, ovisno kako žive, ili jedan odrasli, jedno dijete. To zapravo opet nema nikakve razlike u usporedbi sa djetetom nekakvog redovnog razvoja ili, jel' tako? Zato što kroz razvoj djeca šire svoje socijalne mreže i svoje aktivnosti. I tu su nam prvo roditelji, kasnije su to vršnjaci. Znači, mora imati različite iskustva kojima će ostvarivati te povratne informacije i u stvari prihvatljivost ili neprihvatljivost nečijeg ponašanja. Djeca vrlo brzo eliminiraju ili promijene svoje ponašanje koje njihovi vršnjaci ne prihvaćaju. Da. Znači, tu nemamo puno raspravljati koliko u stvari vršnjaci utječu na usvajanje znanja, ponašanja, vještina djece, jer jedni drugi oponašaju i uče. Naravno. Doma neće jesti, ali kad sjednu svi za stol u predškoli, onda pojede i grah i zelje i ono što inače doma neće ni pogledati. Znači, znamo da nakon određenog vremena odgaja ulica, a ne roditelji. To sad zvuči brutalno, ali... To je dokazano to je u stvari tak. U mom doktoratu, da kako prelazimo šesti razred, sve su nam manje važni naši roditelji i naši učitelji koji onda stvari gube svoj utjecaj u odgoju i motivaciji, a sve više utjecaj imaju stvari vršnjaci. Gdje želimo se dopasti našim vršnjacima, pripadati tim našim vršnjačkim skupinama i to ima puno veći utjecaj na oblikovanje našeg ponašanja. Koji je to razred? Od šestog pa nadalje. Od šestog, dobro, da znam koliko još imam vremena za ove svoje. Od šestog pa nadalje, tu u stvari znači taj period ulaska u adolescenciju i znači tu u stvari su vršnjaci ti koji su najutjecajniji. Da. Trebaju li djeca sa autizmom pomoćnike? Ovisi. Pomoćnike u nastavi, na to mislim. Ovisi. Ajde, obrazloži. Pa odgovor vrijedi za sve. Trebaju li djeca s Downovim sindromom roditelje njegovatelje? Trebaju li djeca s ADHD-om pomoćnike asistente? Ovo je jako znači, opaka tema roditelji njegovatelji. Planiram tu za neke guste baš. Govori se samo o ideji univerzalnosti. Okay. Znači, ne možemo samo na kriteriju, jednom kriteriju, što bi ovdje mogla biti dijagnoza, ne znam, autizam, određiva da li nekome treba pomoćnik ili ne treba. Zato što znam, evo, brojne dečke i brojne djevojke sa autizmom kojima pomoćnik nije potreban. Zašto? Zato što njihova razina funkcioniranja uz dobru vršnjačku potporu je ona koju želimo. Znači, pomoćnik za djecu sa autizmom, pomoćnik za bilo koju drugu djecu s teškoćama, je u stvari da premosti ono što dijete samo ne može zbog svoje obilježja te razvojne teškoće ili načina funkcioniranja. Znači, da bude most između djeteta i vršnjaka, djeteta i učitelja. Smisleno je i očekivano da je ta razina podrške kroz vrijeme sve manja. Kod nas se događa upravo suprotno. Da nam pomoćnici preuzimaju poslove odgajatelja, poslove učitelja, da su djeca isključivo orijentirana na te pomoćnike, da su najmanje prepoznata među vršnjacima i da nismo ostvarili onu funkciju i ulogu tog pomoćnika koja je primarna. Samo nastavi, lijepo mi te slušati. Tu dobimo i onaj dvostruki ili drugi kriterij. Znači, uključujemo djecu u odgojno-obrazovni sustav, ali onda damo pomoćnika koji nije ni odgojitelj, koji nije ni učitelj. Po čemu je onda pomoćnik ili u obvezi ili dovoljno obrazovan ili kompetentan da tom djetetu prenese obrazovne sadržaje ili bilo što drugo što očekujemo od tog djeteta u školskom sustavu, recimo? Samo po ugovoru o radu. Da, ali ugovor o radu je podrška tom djetetu. I pomoćnik u nastavi predstavlja profesionalnu potporu.
Znači, nije on nositelj odgojno-obrazovnog procesa. Nije njemu dužnost prilagodba sadržaja ili poučavanja, provjere znanja. Znači, on samo mora tom djetetu olakšati i pomoći da bude na kraju uspješno. Dogodi se da oni preuzimaju cijeli, ali to je odgovornost i učitelja i samih pomoćnika. I s druge strane, oko toga da nekako imamo teškoća u prepoznavanju granica dokud tko što treba raditi. Daj mi reći, trebaju li onda učenici s intelektualnim teškoćama pomoćnika? Ja mislim osobno da ne trebaju. Možda kad govorimo o pomoćnicima, ali možda bismo trebali razlikovati pomoćnika u nastavi od osobnog asistenta. Govorimo o pomoćnicima u nastavi? Ne. Okay. Zato što učitelj, barem koliko sam ja uvjeren, i barem ovi, ajmo reći, moji studenti, čuju strategije prilagodbe nastave, sadržaja na svim razinama koje onda znaju i trebali bi znati nakon položenog kolegija, a kasnije na 4. i 5. kroz metodike i didaktike svojih predmeta koje rade, prilagoditi taj svoj predmet koji drže, predaju ili ga rade u školi, prilagoditi na razinu koju treba djetetu sa intelektualnim teškoćama. A mogu se i pretplatiti na naš kanal i slušati pametne ljude poput tebe i zaista, mislim, puno korisnih i kvalitetnih stvari naučiti koje ne moraju čitati knjigu dovoljno da se upale YouTube i da slušaju. To je poziv gledateljima da se pretplate na kanal. Jer ono što možda bih htio sad reći, reci. Ne mora biti udruga, centar, nešto drugo u lokalnoj zajednici. Nigdje nije isključivo propisano. I to možda znamo mi koji radimo u školi i imali smo taj iskustvo da smo prošli. Kada vrtić, odnosno predškolska ustanova, kada školska ustanova, zatreba podršku ili pomoć. Znači, direktno se mogu javiti u našu agenciju za odgoj i obrazovanje. I tamo postoje savjetnici po područjima, koji će onda ili iz područja agencije ili će na lokalnoj razini angažirati i osigurati podršku u školi. Znači, ne znam koliko puta, ali kada je škola, djelatnici škole su uzeli telefon, javili se u agenciju, trebamo to i to. Ubrzo nakon toga došao je stručni tim u školu, napravili su procjenu, dali su prijedloge podrške i aktivnosti. Znači, može se. Znači, ali opet nešto ide na inicijativu roditelja koji su osobno u to involvirani, a s druge strane ovisi o motivaciji i o tome koliko smo spremni, odnosno koliko nas veže i obvezuje naša profesionalnost da odnosno odradimo taj svoj posao. Da. Ja bih sad tu prešao na ovu drugu temu. Razgovaramo malo više od sat vremena. Već, da. Uvijek nam brzo to vrijeme prođe. Mislio sam te naravno pitati da nam ispričaš neke konkretne slučajeve svog rada s klincima i napretka koji se desio. Ne znam da li to stignemo ili ne stignemo. Imaš nekakav dobar primjer da sad još... Pa imam jedan zgodan primjer koji također nećemo imenovati, ali radi se o... Recimo Petru. Koji je imao, njega sam onda malo spomenuo na početku, koji je imao dijagnozu autizma i teških intelektualnih teškoća. Kojemu su po dokumentaciji predviđali da ništa neće se postići, ništa se neće napraviti. Tu se zahvaljujem roditeljima koji će sigurno znati koji su se angažirali na sve moguće načine, pratili, informirali, čitali, slušali što im se govorilo. Taj dečko je sad završio osnovnu školu, završio ga je po programu uz prilagodbu sadržaja, individualizirane postupke. To je dečko koji ostvaruje izvrsne socijalne kontakte, koji je kod polaska u školu izgubio kriterije autizma i intelektualnih teškoća, ali recimo imao emocionalnih i više, ajmo reći, teškoća usmjeravanja pažnje i koncentracije koji su bili tako povezani sa tim njegovim kompleksnim razvojem do razine samostalnosti u izvođenju jedne prekrasne vještine i rada gdje su mu mnogi ljudi dali svoje povjerenje da im izvrši tu konkretnu uslugu. Ako ću reći koju, onda mislim da će svi znati, ali dečko je
kandidat da bi bio savršen frizer po svojoj imitaciji i mogućnosti u stvari projiciranja toga što želi u stvarnost i u realnost. I možda bi istaknuo, bio je tu kod vas jedan roditelj u emisiji. Je Goran Štimec, možeš reći. Tako je, koji su također pratila dijagnoza autizma i ostalih. Na kraju, evo, nemamo baš sve kriterije koje bismo mogli pokazati, ali koji je napredak isto vrlo brzo postignut. I možda primjer koji je još uvijek aktualan. Mama je nedavno priznala. Kad smo se sreli prvi puta s tobom, također sam si mislila, nemaš ti pojma o čemu pričaš. I zašto ja gubim svoje vrijeme? Da, sad dečko redovite osnovne škole uz individualizirani pristup sa ozbiljnim tim dijagnozama razvojnog zaostajanja, autizma i intelektualnih teškoća. Ispostavilo se da na kraju ipak nije bilo ništa i evo upravo kod njega smo u roku 6 mjeseci, znači to je bilo nekako možda najbrže vrijeme, uspjeli doći u ne jednu visoku i zavidnu razinu verbalnosti, komuniciranja, sposobnosti, vještina. Znači to dijete, taj dečko je prije polaska u školu znao sve što se uči u prvom i drugom razredu. Znači jedno vrlo talentirano, darovito dijete sa svojim specifičnostima i to onda velim i taj dio naših odnosa prema dijagnozama. U redu je imati dijagnoze i ne treba to shvaćati kao nekakvo obilježje i nekakvu tvoju jedinu karakteristiku, ali si u stvari dati prostora da vas ta djeca iznenade, jednostavno ta svoja očekivanja ili ograničenja pustiti malo sa strane i imati onaj dio daj me iznenadi, daću ti sve što znam i mogu, pa onda rezultat ne može izostati. Ok, ajmo malo na tvoj dio predsjedavanja, se tako to zove. Ti si predsjednik Saveza edukacijskih rehabilitatora Hrvatske. Mm-hmm. Savez okuplja zapravo strukovne udruge rehabilitatora, jel' tako? Tako je, tako. Ok, koja je uloga Saveza? Ovdje imamo, da pokažemo, časopis koji vi izdajete. Mm-hmm. SERH, suvremene teme u edukaciji i rehabilitaciji. Daj ne malo priči, koja je uloga uopće SERH-a? Na čemu točno SERH radi? Što pokušava pa osim okupiti? SERH evo djeluje od 1960. godine. Znači ova godina nam je 60. obljetnica koju smo tako htjeli obilježiti na neke posebne načine. Ali smo, slobodno reci. Ali nas je evo COVID i korona omelo u toj našoj nakani, ali radi se u stvari jednoj strukovnoj organizaciji koja je do 90. godina bila međunarodnog karaktera, odnosno znači sve naše republike iz bivše Jugoslavije su bile uključene u taj savez defektologa koji je onda djelovao na tim republičkim razinama. Uh-huh. Onda smo se tako, zbog političkih uvjeta i ostalih stvari, postali zasebne organizacije. O stvari je promicanje struke. Ali tamo 60. godine kada se osnovao savez, njegova uloga nije bila promicanje i zagovaranje interesa struke, nego upravo ovih ranjivih skupina kojima se i danas bavimo i nekako promičemo ta prava, gdje tadašnji sustav nije poznavao djecu s teškoćama, osobe s invaliditetom. I ne, znači, to su nekako bili počeci tog organiziranog i te sustavne brige ili skrbi, ako nije baš to najbolji termin, ali ajmo reći sustavnog odnosa prema osobama s invaliditetom, gdje je upravo Savez inicirao promjene u zakonima, pravilnicima, gdje je već tada bilo podijeljeno i bili su članovi Saveza imenovani u različite odbore ministarstava, jer su zastupali upravo te interese. Onda kasnije, kako je se razvijalo to u sustavu, tamo od 80. godina je Savez više usmjeren upravo na promicanje struke i zagovaranje prava. I evo, danas tako funkcioniramo. 2018. smo pokrenuli ovaj časopis. Od ove godine ide u elektronskom obliku jer evo, pratimo trendove i aktivnosti. Puno je brže i lakše objavljivanje, dostupnog sadržaja. Recimo,
tiskanu verziju morate doći po to, vam pošaljemo poštom, a ovako na stranicama Saveza, na poveznici, preuzmete aktualan broj, gdje objavljujemo znanstvene, stručne, pregledne radove, prikaze upravo iz struke, za mišljenje kao stručni časopis, kao mjesto gdje ćemo razmjenjivati i iskustva i pokazivati ono što nam je djelotvorno, da nekako što brže opet širimo te informacije među sobom. Da. Jer evo, koristimo pogodnost interneta i prinose informacija. Budeš mi stavilo ovaj jedan broj, može? Može. Vidim da su unutra kolegice Blanka Horvat, Damila Braniša i Tatjana Žižek. Tako je. Tatjana Žižek me gostovala i opet će, a Blanku Horvat i Damiru Branišu žicam da mi dođu i ne žele, pa malo slobodno pogurniš. Nemoj im više objavljivati tako ako ne žele gostovati. Evo, već iz tog časopisa, znači to je jedan naš doprinos u stvari struke cijelom tom procesu, ajmo reći, socijalnog uključivanja ili ono što želimo inkluzija. Da se nadignemo od samo razine škole, jer to je samo jedan segment inkluzije i jedan od načina kako da osiguramo tu socijalnu uključenost. Pa recimo taj u tom našem uredništvu nisu samo edukacijski rehabilitatori, nego su i kolege iz javnog zdravstva, medicine, psihologije, naših smjerova sa ERFA. Znači da pokrivamo nekakvu širinu, odnosno područja koja se u nekom svog segmentu bave djecom s teškoćama i osobama s invaliditetom. I to je još jedno područje gdje bismo u stvari trebali više raditi, je povezivanje tih sustava. Znači zdravstvenog, obrazovnog, socijalnog, da jednostavno nemate silne procjene, silno dijagnosticiranje, silna vještačenja, nego da je može biti jedno centralno i da vrijedi onda za sve i da bude dostupno. I mislim da u stvari bi bilo zgodno imati koordinatore koji će usmjeravati sve to skupa i odrađivati. SERH, evo, predsjedavajućem je ovo drugi mandat pri kraju. Zlatko je i urednik časopisa glavni. Da, znači urednik časopisa ide po poziciji. A po poziciji to ide? Po poziciji, aha, je bilo tako sad dogovoreno. Svakako ćemo predložiti da i savezi i oni koji su uključeni, recimo časopis izdajemo u suizdavaštvu sa Sveučilištem Sjever. Da onda jedna i druga institucija ili organizacija daje svoj doprinos u imenovanju urednika, članova uredništva. Tako da onda budemo i tako transparentni, da ne bude samo nešto što zastupa interese saveza i naše struke, nego da jednostavno tako probamo i taj časopis dići na međunarodnu razinu, pa nam je od ove godine u elektronskom tom prvom broju imamo članove uredništva iz Slovenije, Bosne, Srbije, Finske, znači s kojima savez surađuje na svojim projektima i aktivnostima. I da, to sad ne smijem zaboraviti reći, kako smo se tamo 90-ih odvojili kao republički savezi, prošle godine, u stvari 2018. godine, smo ponovno potpisali sporazum i protokol o suradnji svih naših ovih regionalnih društava. I onda recimo da na ovom području gdje je briga za djecu s teškoćama, osobe s invaliditetom, ima to nekakvu zajedničku povijest i nekakvo usmjerenje. S tim da moram tu istaknuti da je Slovenija otišla najdalje po pitanju inkluzivnog obrazovanja i tih dostupnosti. Mi smo se u stvari 80-ih kao država i društvo uključili za inkluzivno obrazovanje, ali evo 40 godina je prošla, još uvijek imamo izazove koje trebamo riješiti i nekako da usmjerimo u to nekakvu jedinstvenu politiku. I rješavat ćemo ih dalje. Koja je uloga tvojih strukovnih udruga, odnosno tvojih članica strukovnih udruga? Koliko su one, da li uopće postoje strukovne udruge na razini svake županije ili ne u Hrvatskoj? Ne, nemamo u svim županijama, bilo je, ali evo, što zbog osobnih razloga, motivacije, prepoznavanja svrhe. I da li postoje neki kriterij ili samo je dovoljno da postoji udruga i članice? Koliko su te udruge aktivne? Udruge na lokalnoj razini su aktivne, evo imamo trenutno nekakvih, pa neću, ajmo reći,
teškoća u području ovih naših sjeverozapadnih. Pa evo recimo Međimurje, Varaždin, Koprivnica su udruge sa najmanjim brojem članova, iako imamo jedne od brojnih centara i većeg broja stručnjaka i aktivnostima koji se provode. Radi se o manjku vremena, jer kad vi provodite aktivnosti unutar ustanove u kojoj radite, znači vi trošite svoje vrijeme. Kako sad onda još to odvojiti da onda nešto slično i radim još i nešto što će se vrednovati kao aktivnost udruge? Znači to je... Platiti. Osmisliti neke programe, prihode na bilo koji način. Da. Jednostavno, nakon nekog vremena dođe do zasićenja. Pričao sam ti da u ovoj svojoj knjizi imam i pogled posebno posvećeno 15 godina razvoja civilne scene u ove 4 sjeverne županije. Tada prilike imam relativno dobar uvid u to koje su udruge funkcionirale, koje su napredovale. Ove tu strukovne udruge o kojima sad mi pričamo zapravo nigdje nisu nijedne županije isplivali kao nešto prepoznatljiv, nekakav dio i pokretač razvoja civilne scene uopće, iako dobro, strukovna udruga i udruga građana nije baš, nije baš isto sada tu mi ne pričamo, ali primijeti se da ako ti nakon nekog vremena nemaš neki dodatni izvor zadovoljstva koji ne mora nužno biti novac, može biti edukacija, mogu biti različite oblici, tebi motivacija splasne i to se skupa počne stagnirati. Da. I nakon toga ljudi počnu prestati plaćati članarine i zapravo dolazi do rasipanja. Da, to nam se dogodilo u stvari na razini Hrvatske. Znači, mi smo imali aktivne udruge u Virovitici, Split, Zadar, Dubrovnik. Znači, sve su te županije područja imala svoje udruge. Znači, nama sad najudaljenija udruga je udruga u gradu Osijeku. I za ove strane imamo Istarsku, Primorsko-goransku i Ličko-senjsku županiju. Znači, to nam je tamo na moru. Znači, u ovom tu dijelu, znači imamo grad Zagreb, Koprivnicu, Varaždin, Križevci, Međimurje. Koprivnica i Đurđevac, Križevci nemaju. I imamo Krapinsko-zagorsku županiju. Znači, trenutno je nas... A ovo dole na jugu ništa? Ne. Dobro, možda sad u formi udruge dok ne bude turista. Dobro, može biti, ali recimo radi se o tome da su i ovo nekako regije ili područja gdje ima najviše zaposlenih stručnjaka edukacijsko-rehabilitacijskog profila edukacijskih rehabilitatora. S druge strane, do 90. godina su članovi saveza bili i naši kolege socijalni pedagozi i logopedi. Na kraju smo se i mi kao tri smjera ERF-a međusobno odvojili. Savršeno. Odvojili i sad recimo edukacijski rehabilitatori imaju svoju komoru, logopedi imaju Hrvatsko logopedsko društvo i socijalni pedagozi također imaju svoju udrugu, ali su isto u postupku oformljavanja strukovne komore. Znači, mi smo se kao struke podijelili zbog i tih specifičnosti koje postoje danas u odnosu na vrijeme prije kada se o djeci s teškoćama nije govorilo. Kada su se tadašnji defektolozi bavili isključivo samo djecom. Znači, danas se spektar usluga i podrške koje pružaju svi naši sustručnjaci kreće od rođenja pa do kraja života. Znači, i dolazi do toga da se i naša profesija evoluira i razvija i mijenja i po percipiranju svoje uloge do svih ovih programa i aktivnosti koje kao profesija možemo ponuditi i dati. Nijedna zajednička udruga ne može odgovoriti isključivo na sve želje i interese svih svojih članova, tako da i u našoj organizaciji koji svakoj drugi će postojati nezadovoljstvo u propitivanju svrhe i načina rada, ali to je nešto na čemu moramo raditi. Da, meni je to jako interesantno sa strane i sad već pričamo sat i 20 minuta, pa mi je ovo bilo zgodno zapravo za kraj da s ovim završimo s tim da ste se podijelili, iako vas sve ukupno ima 38, karikiram, ali znaš, kad to gledaš sa strane i kad sudjeluješ u nekim drugim pričama, ja sam imao neka poduzeće, funkcionirao kao konsultant za komunikacije, PR, branding, svašta. I ti vidiš koliko općenito u odgoju i obrazovanju kriminalno nedostaje promocije. Ne nužno promocije pojedine ustanove, ali promocije obrazovanja kao takvog, važnost obrazovanja, važnost struke, nema nigdje.
prilično smo neprepoznatljivi svi, posebno kad govorimo o edukacijskim rehabilitatorima. Vjerojatno tvoja perspektiva drugčija, ali baš da prosječan čovjek zna sada razliku između edukacijskog rehabilitatora, socijalnog pedagoga i logopeda. Ja tu kad za vama razgovaram s svima, imam dom da vama ništa nije bitno osim toga da svako ima svoju udrugu, svako je poseban, a svi skupa ima, znaš ono, 15. Čak i na toj razini nekakvog zajedničkog savjeza bi bilo jako puno posla za raditi, a kamoli na razini opet pojedinačne struke. Jasno mi da nisu iste struke, ali čini mi se da osim te nekakve, ja imam takav dojam, izražene potrebe za razgraničavanjem pojedinih struka unutar istog fakulteta, da pojednostavnim priču, možda postoje neke druge važne stvari na kojima bi trebalo poraditi na razini same promocije struke. Jer mi čak u Hrvatskoj nemamo, ja ne znam koja struka ima ozbiljne nekakve promotivne aktivnosti, istraživanja, koja ulaže u sebe na taj način, osim neke stvari koje sam pronašao koje rade struka medicinskih sestara. Mm-hmm. A svi mi ostali se pitamo zašto nas ne vole. Pa evo komentar možda na to. I zato ovo snimamo između ostalog, to moram reći. Komentar na to, ali recimo i sad ovo razdoblje koje je bilo vrlo turbulentno za sve nas, pa kad slušaš ove komentare sa strane, liječnika i medicinsku sestru trebaš. Da. Sad ne smije se zamjeriti jer jednu imam takvu doma, pa onda moram paziti što ću reći. Imam ja dve. Ali se radi o tome da je obrazovanje općenito, obrazovanje, znači i učitelja i stručnih suradnika i svi koji su unutra, već dugo vremena zapostavljeno općenito u društvu. I komentari koji su sad išli vezano za COVID i koronavirus, pa i onako su sad to sve odradili preko interneta, mobitela, pošte, čemu onda svrha obrazovanja. Znači, ali tu opet gledamo na to, recimo sami listići, radni zadaci, priprema sadržaja, vezano je uz ono poznavanje teorije, razvoja, sposobnosti, mogućnostima, načina prezentiranja i koji će na kraju biti zadatak. Znači, roditelju i nekome tko nije stručan u tome, to je iz matematike zadatak zbrajanja, oduzimanja, dijeljenja i množenja koji je sam sebi svrha. Ali on nije zadan u prvom razredu na način koji je zadan tamo ili nekome tko ide u osmi razred i ne razvija jednake sposobnosti i kompetencije kod učenika koji je. Znači, istina je da se ne promoviramo i učitelji su uvijek bili samo zatajni, nekako sa strane, odradili svoj posao i išli dalje. A vjerujem i zato što se vraćamo na onu komponentu poziva, profesije, zanimanja. Znači, nešto jesi po pozivu, nešto si po odabiru i po karijeri. I mislim da se onda i to vidi i u ponašanju, i u djelovanju, ali eto, da smo htjeli možda biti jako istaknuti ili zgrtati velike novce u smislu ekonomske nezbrinutosti, možda bismo se bavili nekim drugim djelatnostima. Da, ali ja svejedno mislim da trebamo nabrali. Promovirati struku, trebamo promovirati pametne ljude, trebamo promovirati znanost, trebamo promovirati dokazano. Zlatko, hvala ti puno na gostovanju. Rekli smo 40 minuta, otišlo je skoro duplo, ali to je tako kad si zanimljiv sugovornik, imaš puno toga za reći. Hvala na pozivu, nadam se da će barem neke informacije biti korisne onima koji nas gledaju, slušaju. Program naravno je nešto što je također iskorak i doprinos ovom promoviranju, ali u stvari podiže ljestvicu, rekao bi moj ravnatelj, ili naš odnos prema tom radu na jednu višu razinu, što u stvari je dokaz razvoja struke i korištenja svih dostupnih resursa za njezino provođenje. Eto. Hvala. Toliko od mene. Hvala lijepa. Adio.